Oružane snage Republike Hrvatske, gospodine generale, ravnatelju Hrvatskog vojnog učilišta Petar Zrinski, gospodine Šundur, predstavnici braniteljskih udruga iz Domovinskog rata, dragi gosti i prijatelji, posebno pozdrav članovima obitelji nestalih i poginulih i umrlih hrvatskih branitelja. Najiskrenije od srca pozdravljam vas u ime članice zbora braniteljskih udruga iz Domovinskog rata grada Zagreba, kao i osobno ime. Svima želim dobar dan. Ovih dana obilježava se Dan branitelja grada Zagreba, dan kad nas naš grad živi sa za jedno nestalo, ali ne iz obranjenom generacijom. Sa zadnjim preustrojem oružanih snaga koji je završio prošle godine, Hrvatsko vojno učilište je organizirano kao jedinstvena organizacija, jedinstvena ustanova odgovorna za sustav izobrazbe za sve tri grane oružanih snaga. Tako da u svom sastavu ima četiri razine izobrazbe časnika, prvu temeljnu razinu ili u temeljnu časničku izobrazbu, kako je mi zovemo, drugu razinu ili naprednu časničku izobrazbu, treća razina je zapovjedno stožerna škola i četvrta razina je ratna škola Banja Josip Bjelačić. Jednako tako ima i tri razine izobrazbe za dočasnike, temeljna dočasnička izobrazba, napredna i visoka dočasnička izobrazba kao najviša razina izobrazbe dočasnika u Oružanim snagama Republike Hrvatske. Hrvatsko vojno učilište osim toga ima školu stranih jezika koja je odgovorna za izobrazbu ukupnog osoblja u Oružanim snagama i Ministarstvu obrane u znanju stranih jezika, to je prvenstveno engleski jezik. Pokraj engleskog jezika imamo još i njemački, francuski i italijanski jezik. Posebno mi je drago kad sam vidio da ovaj zbor u vrijeme obilježavanja Dana branitelja grada Zagreba, u isto vrijeme i Dana oružanih snaga Republike Hrvatske i Dana Hrvatske kopnene vojske, je ovoliko aktivnosti organiziralo. Mislim da to može biti dobar primjer i ostalim braniteljskim udrugama širom Republike Hrvatske, da je važno organizirati aktivnosti, da je važno naći se, da je važno susresti se, da je važno porazgovarati, da je važno podsjetiti se na ona vremena rata gdje smo bili zaista jedni uz druge i zajedno prije svega branili, onda i oslobađali državu i da smo isto tako sada odgovorni za njezin daljni razvoj, kako mi koji smo ostali u oružanim snagama, za razvoj prije svega oružanih snaga, tako i države, tako i vi koji ste se razvojačili i koji ste bili samo u ratu, sudionici rata, zaista smo odgovorni da ova naša zemlja, kako je lijepa, kako je bogata, kako je dobra, bude još ljepša, još bogatija, još bolja i da to ostavimo u nasljeđe svojoj djeci, svojim unucima, jer mi smo odgovorna generacija za to. Polaznici imaju računalo u svojim sobama, kadeti su po jedan u sobi, polaznici ove temeljne časničke su po dva ili po tri, ratna škola po jedan, zapovjedno stožerna škola po dvojica u sobi, imaju računala, imaju pristup internetu, imaju televizor. Ovo je znači knjižnica, čitaonica, sve što rade diplomske radove kad se pripremaju ili eseje ili kad pišu seminarske radove mogu koristiti.
neograničeno, svi polaznici, svi djelatnici, tako da evo, dobili smo pohvale i od stranih polaznika da mogu zaista. No sad sve te knjižnice objedinjavamo u jednu, pa je to još u tijeku, mislim da ćemo do kraja od ljeta sve to i završiti. Je li tako, profesorite? Pa imamo na razini ratne škole iz Bosne i Hercegovine, iz Njemačke, iz Ukrajine, iz Makedonije, u zapadno stoženoj školi isto Makedonija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Ukrajina, Slovenija, na razini visoke dočasničke isto tako, tečajevi u školi stranih jezika, evo imali smo i Srbije nedavno, hvala Bogu, nije se ništa dogodilo, ali tamo, mora, to je naprosto tako. Gospodine generale, kadetska bojna spremna za vaš obilazak. Kadeti se nalaze na izvršenju dnevnih aktivnosti. Prijav je podnio natporničnik Marko Kadija. Izobrazba stranih jezika je započela još 1993. u okviru časničke škole, gdje smo imali dvoje kolega, profesora Horvatića i profesorci Vačani, engleski i njemački jezik. Znači, kako smo počeli 1995. godine, onda se vrlo brzo uvidjela potreba da škola ne zadovoljava samo potrebu ovdje u Zagrebu. Krenulo se sa izobrazbom 96. u Splitu, već u 5. mjesecu 96. a službena škola započela sa radom u siječnju 97. znači odjel škole u Splitu, a i u Osijeku isto vrijeme 97. godine. Sad je dosta stranaca, bilo prvi stranac je bio Ukrajinac, recimo sadašnji vojni zastavnik Njemačke je diplomirao na našoj ratnoj školi, vojni zastavnik Ukrajine isto tako je diplomirao na našoj ratnoj školi, vojni zastavnik Francuske je diplomirao u zapovjedno stožernoj školi kod nas, imali smo Amerikanaca, Francuza, Ukrajinaca, Njemaca i naravno polaznika iz zemalja regije, Makedonija, posebno. Već su dvojica časnika, jedan iz Makedonije, promaknutučin generala koji je diplomirao kod nas ovih dana u Bosni i Hercegovini, isto jedan brigadir je promaknutučin brigadnog generala koji je diplomirao kod nas. Tako da smo ponosni, zaista. Škola se može nositi sa, kad je u pitanju program i sadržaj i način kako se to radi, sa sličnim institucijama u svijetu. Evo, brigadir Krišto je završio, diplomirao kod nas isto. Ovo vrijeme bio s vama, ja još jedan pozivam da radimo zajedno, da se bolje upoznamo, da jedno druge podupiremo, učilišta vam stoji na raspolaganju.